još riječ dvije o Amanu. 5 milijuna stanovnika, gospodarsko i administrativno središte Jordana. Jedno od najstarijih u kontinuitetu naseljenih mjesta na svijetu. Biće ih nekoliko na ovom putovanju. Najstarije mjesto u Amanu je citadela Amanska. Aman se spominje još u Starom Zavjetu. Osvojili su ga Egipćani u 3000 godina prije Krista. Osvajali su ga Rimljani u 1. stoljeću nakon Krista. Osvajali su ga razne muslimanske dinastije od 7. stoljeća pa nadalje. Osmanlije, u konačnici Britanci, samostalni od 46. godine. Iza mojih leđa vidite gore citadela, naseljena još od brončanog doba, a utvrđena 1800 godina prije Krista. Ajmo mi obići drugi rimski teatar na ovom putovanju. Kao što sam rekao, bit će ih poprilično. Naše drugo rimsko kazalište na ovom putovanju je kazalište u Amanu, rimsko, 2. stoljeće nakon Krista, posvećeno rimskom caru Antoniju Piju. Imalo je 3 etaže, moglo je primiti 6000 gledatelja, dobra akustika, dobar eho i dobar položaj u odnosu na sunce, tako da ovo je okrenuto prema sjeveru, tako da u popodnevnim satima ova bina iza mojih leđa je u savršenom hladu. Ovo što vidite ovdje, ovi utori, to su niše. U njima se nalazile biste velikodostojnika, careva, bitnih ljudi u ondašnjem rimskom društvu. Sad zamislite ovdje pozornicu. Predstava je, ovdje su biste tih velikodostojnika, a iza leđa 6000 ljudi prati predstavu. Nalazim se na 3. etaži kazališta. Ona je bila ona najluksuznija loža, što se kaže u današnje doba u modernom kazalištu. Iza mojih leđa na ovom prostoru je bilo mjesto za samog cara Antonija Pija i njegove eventualne nasljednike. 1. red, 2. red, 3. red i onda ultra loža samo za vladare ovoga svijeta. Da postoji neki vremeplov pa da se čovjek može vratiti, a? Bilo je puno jada, ali bilo i lijepi stvari. Kad kažu ljudi, laici, da su nekoć ljudi bili glupi, da nisu znali ništa, da je to bilo neko mračno doba, pa jeste, možda po ubijanju ljudi, po zločinima, po ratovima, ali zar toga i danas nema? Ako ne ništa, gradili su lijepe, monumentalne stvari koje su namijenjene da traju. Veliko rimsko kazalište smo apsorbirali. Gore na vrhu je citadela i ono što vidite u daljini na vrhu su ostaci Zeusovog hrama. Još starije mjesto, 300 godina prije Krista, helenističko doba, sagrađeno na temeljima semitskim, prije toga neolitičkim. Dakle, ovo je područje jednostavno povijesno slojevito, a kako i ne bi, ovo je jedno od koljevka civilizacije. To je ono što sam vam spominjao, malo kazalište, kapaciteta nekoliko stotina, kažu 500 maksimalno. To je bilo zamjensko, malo, intimno kazalište. Više od toga ne bi znao reći, pročitajte sami ako želite saznati više. Također sagrađeno krajem 2. stoljeća nakon Krista.
Odmah na ulazu, pored velikog rimskog kazališta, nalazi se muzej folklora i mali arheološki muzej. Nije glavni, nego mali. Ste vidjeli što ovaj dječak igra? Franje, klikeri, pikule, mi u Dalmaciji kažemo franje. Igra sa ovim staklenim kuglicama na izbijanje, raznorazna pravila postoje, no bit je toga da je to igra starih Rimljana. Tako su stanovnici ovih krajeva nastavili nakon Rimljana to igrati, a tako su franje došle i u naše krajeve. Dakle, Rimljani su krivi za tu igru s kojom smo mi djeca bili toliko fascinirani. Evo sad mi kaže čovjek da Jordan u ovom trenutku ima 14 milijuna stanovnika, ne 12, kako sam rekao na početku. Uglavnom su stanovnici Arapi, uglavnom su muslimani, no ima i kršćana, ima Armenaca. Ponovimo, Amanska citadela naseljena još od Neolitika, utvrđena 1800 godina prije Krista, osvajana od Novoasiraca u 8. stoljeću, Novobabilonaca poslije Grka, Rimljana. Nakon toga dolaze na red muslimanske dinastije, Osmansko doba, Britanci i neovisnost. Prvi lokalitet na citadeli koji ćemo obići je Ajubidska stražarnica, odnosno stražarnica iz doba muslimanske dinastije Ajubida koji su vladali u 12. i 13. stoljeću. Ona je sagrađena 1220. godine kao stražarnica koja je trebala nadgledati ovo područje citadele u vrijeme opasnosti od križara. Ona je sagrađena na južnoj strani citadele i cijela je sagrađena od materijala od susjednog, vidite gore vrhove kako vire, Zeusovog hrama. Vidite mali jedan prostor za streličare, gore na vrhu jedan mali prozorčić za izvidnicu. Njene dimenzije nisu nešto velike, tek nekih 9 puta 7 metara. Najznačajnija znamenitost citadele je svakako Herkulov hram. Sagrađen je u isto vrijeme kad i veliko kazalište u 2. stoljeću. Prvotno je imao veliki kip Herkula, negdje oko 12 metara, no cijelo zdanje se zajedno s kipom urušilo par stotina godina poslije i ovo je sve što je od njega ostalo hrama, a od samog kipa Herkula šaka s prstima. Sami hram je bio površine nekih 30 puta 20 metara otprilike. Na Amanskoj citadeli se nalazi još jedna bizanska crkva iz 6. stoljeća. Ovaj ovalni dio je bio svetište ili oltar. Vidite gore korinske stupove, što jasno govori da su kulture koje su dolazile uzimale materijal. U ovom slučaju su Bizantijci uzeli stupove helenističke i sagradili crkvu. Ovo je Ajubidska peć za vapno iz 8. stoljeća nakon Krista. Tu se peklo vapno i od njega su se gradila mnoga zdanja. Jedna od njih ćemo vidjeti u ovom pravcu, Ajubidska palača, pa idemo prema njoj. Umajidi su bili muslimanska dinastija, kalifat u 7. i 8. stoljeću. Ovo je sve bilo nekoć dvorište te palače, danas uglavnom ruševine, no glavni ulaz i ova glavna zgrada s kupolom je ostala, barem njeni zidovi, kupola je rekonstruirana, tako da to je danas atraktivno za vidjeti i to ćemo sad proći i nakon toga idemo u arheološki muzej.
Od Herkulovog spomenika koji je u originalu bio visine negdje oko 12 metara, ostali su samo ovi prsti i onaj dolje dio lakta. Vrijeme molitve, a za mene je vrijeme da uđem u arheološki muzej, obiđem njega. Arheološki muzej je mal, ali je zanimljiv. Kratki džir ćemo napraviti, neću vas puno zamarati. Kameno doba. Pogledajte ove lubanje. Snimit ću ih drugom kamerom pa ćete vidjeti bolje. Ove lubanje su posebne po tome što su iz neolitika, a ondašnji ljudi su vjerovali da će pokojnike sačuvati na način na koji im glave oblože gipsom. Ima ovdje još nekoliko zanimljivih figura iz neolitika. Iza mojih leđa vidite ukapanje djeteta koje datira iz doba drevne Mezopotamije i Egipta. Ondašnji ljudi su vjerovali da će njihovo preminulo dijete zauvijek biti s njima ukoliko ga sahrane u urnu i zakopaju u blizini svoje kuće.